Hvala vam što ste došli na naše završno predstavljanje prve izborne jedinice. Naravno, imamo još i pres konferencije sutra, ali evo danas bismo željeli predstaviti sve naše buduće zastupnike i kandidate na listi prve izborne jedinice sa porukom, naravno, građanima koliko je važno izaći na ove izbore, koliko su oni prijelomni i koliko zaista ovaj puta, već u srijedu, imamo šansu zauvijek zaustaviti poniženja koja kontinuirano gledamo od predsjednika vlade u odlasku Andreja Plenkovića prema građanima, prema političkim konkurentima, zaustaviti sve ono zbog čega smo imali osjećaj nepravde sve ove godine, gdje smo gledali kako neki prolaze nekažnjeno za ozbiljna kaznena djela, dok se druge kažnjava i novčano i prekršajno za to što pokušavaju preživjeti u ovoj zemlji. Ako vam je isto tako dosta toga da gledamo koliko tisuća, stotina tisuća ljudi odlazi iz ove zemlje, a istovremeno vlada govori da živimo sve bolje, ako vam je toga dosta, onda evo u srijedu izađite na izbore. Isto tako, ako vam je dosta toga da su nam sve institucije porobljene, ako ne želite više čitati poruke poput onih poruka Josipe Rimac, ako ne želite gledati kako imamo zemlju u kojoj suci pogoduju određenim političkim figurama samo zato što se boje ili zato što su konformisti ili zato što nemaju lojalnost prema onom sustavu prema kojem bi imali, a to je neovisno pravosuđe, tada izađite na izbor. A posebice ako vam je dosta krađa. Jer vidite, korupcija i krađa i nepotizam nisu nešto što dolazi u svaku vlast. I ne, nisu svi isti. Mi smo to pokazali upravo ovdje, u prvoj izbornoj jedinici u Zagrebu. Pokazali smo da se drugi najveći proračun ove zemlje može voditi sa nula korupcijskih afera, sa nula pogodovanja, sa javnim natječajima na kojima je bitna izvrsnost, a ne stranačka iskaznica. Dakle, ako se to moglo napraviti u Zagrebu, to se sigurno već od srijede može početi događati na razini cijele Hrvatske. Samo je važno da izađete i da birate ljude koji su novi ljudi, koji su hrabri i koji su nepotkupljivi.